Glava 32. Tada prestaše ona tri čovjeka odgovarati Jobu, jer se činjaše da je pravedan. A Elijuv, sin Barahelov od Buza, roda Ramova, razgnjevi se na Joba što se sam građaše pravedniji od Boga. I na tri prijatelja njegova razgnjevi se što ne nađoše odgovora i opet osuđivahu Joba. Jer Elijuv čekaše dokle oni govorahu s Jobom jer bijahu stariji od njega. Pa kad vidje Elijuv da nema odgovora s usta ona tri čovjeka, raspali se gnjev njegov. I progovori Elijuv, sin Barahelov od Buza, i reče: ja sam najmlađi, a vi ste starci, zato se bojah i ne smijah vam kazati što mislim. Mišljah, neka govori starost i mnoge godine neka objave mudrost. Ali je duh u ljudima i duh svemogućega urazumljuje ih. Veliki nijesu svagda mudri i starci ne znaju svagda što je pravo. Zato velim, poslušaj me da kažem i ja kako mislim. Eto, čekao sam da vi izgovorite, slušao sam razloge vaše dokle izviđaste besjedu. Pazio sam, ali gle, nijedan od vas ne sapre Joba, ne odgovori na njegove riječi. Može biti da ćete reći: nađo smo mudrost, Bog će ga oboriti, ne čovjek. Nije name upravio besjede, ni ja mu neću odgovarati vašim riječima. Smeli su se, ne odgovaraju više, nestalo im je riječi. Čekao sam, ali ne govore. Stadoše i više ne odgovaraju. Odgovorit ću i ja zase, kazat ću i ja kako mislim. Jer sam pun riječi, tijesno je duhu u meni. Gle, trbuh je moj kao vino bez oduške i raspukao bi se kao nov mijeh. Govorit ću da odahnem, otvorit ću usne svoje i odgovorit ću. Neću gledati ko je ko i čovjeku ću govoriti bez laskanja, jer ne umijem laskati. Odmah bi me uzeo tvorac moj.